Kolovoz se bliže kraju, ali mi svakako i dalje želimo uživati u ljetnim događajima. Posljednji vikend u kolovozu, kao i prethodne godine, očekuje nas jedna prava glazbena poslastica. Svi oni koji su zabilježili u kalendar sutra 24., 25. i 26. kolovoz na platou Hrvatskog doma Herceg Stjepan Kosoč imat će priliku uživati u drugom Monster Jazz Festu, a na kojem će čuti fantastične nagrađivane regionalne i strane glazbenike. Glede toga, ja na izravnoj telefonskoj vezi pozdravljam glavnog organizatora, gospodina Marka Jakovljevića. Marko, dobro ti jutro i hvala ti što govoriš za naš radio. Dobro jutro vama i vašim slušateljima. Moj fest drugi put u Mostaru donosi spoj umjetnosti i dobre zabave. Vjerujemo da će svaka nota stvoriti posebnu čaroliju uz mnoštvo senzacionalnih imena koja nas očekuju ove godine na platovu ispred Hrvatskog doma Herceg Stjepan Kosača. Što nas to očekuje prve večeri 24. kolovoza? Pa jeste, evo ja mogu reći stvarno da smo ove godine napravili veliki upgrade u odnosu na prošlu godinu. Program smo dosta obogatili, pružili dosta sadržaja našim građanima i prvu večer nam nastupaju BDB trio iz Sarajeva, Tinko Šimunović, Edi Beho i Boris Sikuljak, a onda nakon njih nastupa Biggest Septet, Vojkan Jocić, Bruno Mičetić, Miron Hauser, Zvezdan Ružić, Miha Koren, Vladimir Kosadinović i Jelena Jovović na vokalu. BDB trio je naš domaći sastav, znači iz BiH. Trudimo se da motiviramo i domaću jazz scenu, jeli, i to će biti jedna od naših glavnih ciljeva, jedan od naših glavnih ciljeva svake godine, da imamo neki domaći sastav. A Biggest Septet je septet sastavljen od regionalnih imena koje su veoma jaka, veoma snažna i poznata. I u stvari su to predavači sa našeg sestrinskog festivala, recimo tako, koji djeluje u Ljubuškom već petu godinu, to je edukativni festival, i doslovno sve ove ljude koje sam nabrojao, koji su vrhunski svirači, sa njima možete imati 7 dana edukacije vezane za glazbu. I ne znam koliko su ljudi upućeni u to, ali evo, to zaista postoji i zaista nije daleko od nas, veoma blizu, i taj odnos koji mi imamo, Ljubuški jazz fest i Mostar jazz fest, je radi toga da bi oba dva festivala se razvijala. Jer mi imamo taj koncertni koncept, a Ljubuški jazz fest edukativni koncept. Možemo slobodno reći da je most između ljubavi i povezanosti oduvijek bila glazba, pa baš evo tako između dva grada, Mostara i Ljubuški, zaista lijepa priča. A osim vikenda, kada uživamo u koncertu vrhunski jazz izvođača, ponedjeljak je rezerviran za jednu novost koju ste uveli ove godine, a o čemu je riječ? Evo ja ću spomenuti, nismo još spomenuli ovaj nedjelju, je li 25.8. Također u 8 sati ispred platoa Hrvatski dom Herceg Stjepan Kosača nastupit će Zvijezdan Ružić sa svojim projektom Pianotron. Veoma, veoma zanimljivo nešto, nešto možemo vidjeti u velikim gradovima, i Mostar je također samim tim veliki grad, jedan veliki centar. Zatim Dina de Rose trio, koja će nam donijeti dašak američkog džeza, znači sviraće džez klasike neke sa svojim triom. I to je on must see događaj. A onda 26.8. U 19 sati smo planirali masterclass radionice Bruno Mičetić i Miha Koren na gitari i kontrabasu, koji će nas uvesti doslovno u način njihovog razmišljanja. Znači, vi kao mladi glazbenik, kada se družite s takvim ljudima, slušate njihov način razmišljanja, vi napredujete veoma, veoma brzo. I Dina de Rose, koja će odraditi masterclass vokalnu radionicu. Moram spomenuti da je ona profesorica pjevanja na akademiji u Gracu, tako da ništa od toga stvarno ne treba propustiti. Zaista ne treba. Zvijezdan Ružić nosi epitet jednog od najboljih pijanista u Hrvatskoj. Jeste. Stvarno, njegov nastup je spektakularan. Na neki način slučajno smo podijelili te večeri kao da su tematske, jeli. Prvu večer prevladavaju gitaristi više, jeli. Imamo Edija Behu i Bruno Mičetića, a drugu večer su nam klaviristi, ti koji su glavni, Zvijezdan Ružić i Dina de Rose. Ona će svirati klavir i pjevati. Zvijezdan neće pjevati, ali je njegov glazba dovoljno zanimljiva da uopće ne treba nikakvih vokala, jeli. Tako da preporučujem da svi dođu na oba dvije večeri, naravno, da posjete, da dožive to na jedan
jedan poseban način. Nema sumnje da tako i neće biti, obzirom da dovodite ovako zvučna imena na plato ispred Hrvatskog doma Herceg Stjepan Kosoč, a usto nudite još besplatno slušanje, uživanje, jednako da probudimo sva osjetila kroz ovaj kraj kolovoza. Osim svega što smo prethodno najavili vezano za Jazz Fest, moramo se dotaknuti i da ove godine ste stavili poseban naglasak na digitalno oglašavanje. Što ste željeli poručiti evo svim budućim organizacijama bilo koje vrste ovakvih festivala, na što se osvrnuti, a evo i na neki način potaknuti ostale na neku vrstu osviještenosti? Pa vidite, ja stvarno ja osobno ne volim, volim stvari da je naš grad čist, isto kao i svi mi, jel? Ja kao profesionalni glazbenik koji već dugo vremena se bavi glazbom i rećemo da sam nastupao sa većinom bitnih bendova za grad Mostar na neki način, a i u regiji, primijetio sam sam da, na primjer, plakati dosta toga narušavaju u gradu, jel? Ono lijepe se jedan preko drugog. A kako se ja i hobistički bavim trčanjem, onda ja izađem na trčanje, pa mi klizaju pod nogama i svašta nešto. To je jedan stari način oglašavanja dok nismo imali neke druge solucije. Mi smo se ove godine okrenuli digitalnom oglašavanju na LED panoima i velikim billboardima i također nismo printali nikakve plakate. Naša ideja je bila da majice koje smo dizajnirali podijelimo u nama bitnim klubovima kojim smatramo da su naši prijatelji, jel? I osoblje tih klubova je nosilo te majice naše dizajnerske. Na taj način smo izbjegli printanje plakata ili takav vid neke potrošnje materijala ili prljanja grada i ostalog. Mislim da je to jedna poruka koju mogu slijediti i ostali festivali kako bi na kraju grad, sam grad bio puno ljepši. Pravi reprezentativni primjer, ali i poticaj za sve ostale koji žele organizirati jednu vrstu festivala na koji način vi to provodite. Vodeći se primjerom ekološke osviještenosti, moramo se dotaknuti i humanitarnog karaktera koje ove godine drugi jazz festival Mostar ima, a na jedan svojevrstan način ćete doprinijeti i poboljšanju naše lokalne zajednice, posebice evo onih naših najmlađih. Da, evo ja ću kad već govorimo o najmlađima, ja ću spomenuti i 26.8. u ponedjeljak u 12 sati. Mi smo planirali Master Kids radionicu gdje bismo sa malim uzrastima, manjim uzrastima radili osnove ritma i tako nešto. To će biti u galeriji u Hrvatskom domu Herceg Stjepan Kosača. Naravno, cijeli program festivala je besplatan za naše posjetitelje. A mi u stvari želimo, vidite, svakom glazbenom festivalu su primarni koncerti, naravno i nama su. Nama je veoma, veoma stalo da je svaki koncert vrhunski i to se vidi iz samog sadržaja ovog festivala. Međutim, na neki način su oni nama i sekundarni, jeli, iz koje perspektive. Pa isto je te što je nama veoma bitno da realiziramo te humanitarne ciljeve, a svake godine ćemo to raditi, naravno, i ove godine želimo da na neki način napravimo neku suradnju sa Sveučilišnom kliničkom bolnicom Mostar kroz neke dogovore koje imamo ili koji su u tijeku i da napravimo neki muzički zid ili muzički sto za dječicu koja borave na pedijatriji na Sveučilišnoj kliničnoj bolnici Mostar. Naravno, tu nećemo štediti na materijalima, mene zanima samo vrhunski, znači tako i tu idemo sa vrhunskim instrumentima koje ćemo mi na jedan poseban način napraviti da budu tu njima na raspolaganju. Nadamo se da će vaša ideja biti pretočena u djelo. Gospodine Jakovljević, hvala vam za izdvojeno vrijeme što ste na jedan ovako poseban način ovoga jutra na našoj frekvenciji najavili drugi Mostar Jazz Fest. Hvala vama i pozivam još jednom sve slušatelje, 24.8. u 20 sati, 25.8. u 20 sati, dođite na Hrvatski dom. Ispred platoa Hrvatskog doma Herceg Stjepan Kosače, uživajte u ovim vrhunskim izvedbama u jednim posebnim ljudima koji su tu došli da nama pruže jedan poseban ugođaj. I naravno, dođite na naše radionice.